Ovo je proročanstvo koje je prije više od 60 godina primila jedna redovnica, blaženica Katoličke crkve. A ova poruka govori o Rusiji, o Rimu, o ratu, ali i o nadi. Elena Aiello dobila od Isusa Krista ove poruke o Rusiji. 1959. Gospodin je rekao: svijet tone u materializam. Ako se ljudi ne okrenu Bogu, dolazi veliki sukob. Istok protiv zapada, rat straha, smrti, a onda vatra s neba, neobična, ne bombe, nešto što pada poput snijega, ali pročišćava, veći dio čovječanstva uništen. Rusija će krenuti na Europu, sve narode, posebno Italija. Na kraju ruska zastava na kupoli Svetog Petra u Rimu. Italija neće biti potpuno uništena, nebo će se zamračiti, zemlja će se tresti, ponori otvoriti, gradovi nestati. Rim će platiti za svoje grijehe, zbog skandala, bezakonja. 2 godine kasnije, na Veliki petak 1961. Gospa joj dolazi u suzama i govori: ljudi ne slušaju moje upozorenja, svijet tone u beznađe. Katastrofe dolaze, uništenje, smrt. Rusija potaknuta zlom želi vladati cijelim svijetom. Revolucija, lažna učenja, posebno u Italiji. Crkva će biti progonjena, papa i svećenici u patnji. A onda užasna vizija, revolucija u Rimu, vidi kako ulaze u Vatikan, da je papa sam moli, hvataju ga. On pada strašno. Gospa dolazi, pokriva papu plaštem i kaže: ne boj se. Još ranije, 1952. na Veliki petak, dobiva poruku: pošast dolazi. Spustit će se na zemlju, većina čovječanstva nestaće, Rusija spaljena, mnogi narodi nestaće, Italija je djelomično spašena zbog pape. Oni koji ostanu pod Gospinim plaštem naći će milosrđe. Oni koji se pokaju moraju vatre. Ovo nije priča za strah, ovo je poziv. Ovo su poruke koje je dobila blaženica. Molimo krunicu milosrđa svaki dan. Ne bojte se. Sve poruke koje je dobivala nisu nas zastraše, već da nas pripreme, da nam otvore oči. Ključ za preživljavanje ovog vremena je okrenuti se Bogu. Ne možeš promijeniti svijet ako ne promijeniš sebe. Proročanstvo blaženice Elene Aiello nije tu da nas uplaši. Ono je poziv na akciju. Rusija, vatra, Rim, sve tu dolazi. A mi odlučujemo hoćemo li biti među onima koji su spašeni. Ljubav je odluka svaki dan. Kad te neko iznervira, odlučiš ljubiti. Kad vidiš grijeh u svijetu, odlučiš moliti, ne osuđivati. Kad je teško, odlučiš vjerovati, ne odustati. Promijeni sve misli, promijenit će se tvoje ponašanje. Bdi nad svojim mislima. Zato započni danas. Čitaj evanđelje jer ono mijenja srce. Mjesto osuđuješ političare, moli za njih. Mjesto se bojiš vatre s neba, živi u vatri Duha Svetoga. Gospa je rekla: ne boj se. Ti si dijete iste Gospe, zato danas odlučim. Praštam onom ko mi povrijedio. Ako se mi promijenimo, svijet se mora promijeniti. Ako se Hrvatska probudi, Europa će osjetiti. Ako se Europa okrene Bogu, Rusija će pasti na koljena. Bog te voli tako kakav jesi, ali previše te voli da te ostavi takvog. Zato danas je tvoj dan. Ne čekaj rat, ne čekaj vatru. Počni ljubiti, počni vjerovati, počni mijenjati sebe. I onda kad dođe trenutak, ti ćeš stajati pod Gospinim plaštem, ne kao žrtva, već kao pobjednik. Stoga počni danas sa promjenom svoga srca. Elena Aiello bila je poznata po svojim proroštvima. Bila je talijanska mističarka, stigmatičarka, osnivačica reda stara.
Isus je naredio da prenesu upozorenja italijanskom premijeru Benitu Mussoliniju. Ne udruživati se s Hitlerom u ratu. Mussolini je ignorirao poruku Italija je poražena, a diktator pogubljen. U više navrata vidjelo je luju vatre kako svijet nikad nije vidio. Nebesku kaznu koja pročišćava zemlju. Vidjela je snježne oluje, kako uništavaju materializam i bezboštvo. Naglasila je da će se sve to dogoditi ako se svijet ne pokaje, ali da će dobri biti zaštićeni. Elena je također vidjela neobičan znak na nebu. Svjetlosni fenomen koji će najaviti veliku kaznu. Nakon toga doći će potresi, oluje, revolucije. Sve će biti upozorenja i pozivi za pokajanje. Elena je upitala Gospu o sudbini Italije i Rima. Rekla će crkva biti u porođajnim bolovima, ali paklene sile neće pobijediti. Vidjela ateiste koji viču protiv Boga tražeći Satonu za vladara. Rim neće biti potpuno spašen zbog grijeha vladara i nedostatka ljubavi prema crkvi. Elena je vidjela revoluciju u Rimu, napadači kako ulaze u Vatikan. Gospa Eleni rekla da je njezino srce tužno zbog patnje svijeta u ruševinama. Ali oni koji se pokaju, naći će milost pod njezinim plaštom. Elena je često oglašavala molitvu, posebno krunicu kao oružje protiv Satone.